Ja sam Marija Vrhovski, diplomirana pravnica, supruga i majka jednog djeteta. Moj Roko i ja pozivamo sve građane i građanke Republike Hrvatske da se odazovu na predstojeći referendum, da zaokruže za brak kao isključivu zajednicu žene i muškarca, za brak koji je usmjeren ka novom ljudskom životu, jer djeca su naše bogatstvo i zalog za bolju budućnost.